A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. I Zekerija, i Jahja, i Isa, i Iljasa, svi su oni bili dobri. I Iljas je bio poslanik, kad on reče narodu svome. Zar se ne bojite? Što se balu klanjate, a najljepšeg stvoritelja ostavljate? Allaha, gospodara svoga i gospodara vaših predaka drevnih. Oni ga lašcem nazvaše i zato će sigurno u vatru svi oni biti bačeni. Samo neće oni Allahovi robovi koji su mu bili odani i sačuva smo mu spomenu naraštajima kasnijim. Nek je u miru i ljas.